o moje Makarsko more, neću te zaboravit, no. Kuća piju ja i srte stane. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz protekla dva tjedna. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. Apfel Arena, puls našeg grada i cijele rivijere, kompleks koji se prostire na 14.000 kvadratnih metara na istočnom ulazu u Makarsku, jedinstveni je projekat koji objedinjuje sportske, kulturne i zdravstvene sadržaje prilagođene cijeloj obitelji. Sportski tereni, fitness, sportski sadržaj za djecu, proslave dječjih rođendana, kongresna dvorana, kino, kazalište, zdravstvene usluge i kafe pizzerija samo su dio velike ponude Apfel Arene, mjesta susreta cijele zajednice. Kako u obrani domovine, tako i danas u uspostavljenoj Republici Hrvatskoj, branitelji svojim primjerom pozivaju na štovanje ispravnih ljudskih vrijednosti. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomenik branitelju prošlog je tjedna započela 32. godišnjica ustroja taktičke grupe 156. brigade Hrvatske vojske. Ponosnim kortejom duž Makarske rive hrvatski branitelji i njihovi gosti okupili su se u Arbuna, gdje je ovom prilikom održan i svečani koncert gradske glazbe Makarska. To su trenuci kada je Hrvatskoj bilo najteže, kad je bilo opća demobilizacija u to vrijeme, kad je od nas brigade, od 2000 nešto pripadnika 156. brigade ostalo 100 i nešto pješaka, sve ukupno oko 300 dragovoljaca. To su za nas bili dani ponosa i slave i ujedno i najkrvaviji dani za općinu Makarsku i za grad Vrgorac. Imali smo 8 mrtvih, 30 ranjenih i u čast njima svima svake godine se okupimo da se prisjetimo tih naših dana ratnih. Podršku ovoj važnoj braniteljskoj obljetnici dao je i makarski gradonačelnik Zoran Paunović. Pa grad Makarska će uvijek podržavati ovakve stvari, dakle ne radi se samo o taktičkoj grupi, radi se o svim braniteljima, radi se o svima onima koji su u trenutku kad je zaista trebalo dati ono najvrijednije, dati život svoj, svoje zdravlje, ići u obranu domovine, oni nisu dvojili niti jednoga trenutka. Ovo je najmanje što mi u ovom trenutku možemo napraviti, a to je podržavati ovakve događaje gdje se oni ponovo okupljaju, gdje na neki način pričaju svoje priče, prenose te priče na mlađe generacije, jer ono što je vrlo važno ne smijemo nikada zaboraviti. Mnogi su dali svoje živote i da bi mi danas zapravo živjeli u miru, da bi mi danas živjeli u blagostanju, a to se zapravo i nije moglo dogoditi, moglo je ići povijest jednim krivim putem, tako da evo, dogod sam ja gradonačelnik, ovakve i slične stvari će se definitivno podržavati. Sjećanja na dane ponosa i slave uvijek su isprepletena i tugom zbog onih kojih više nema. I svake godine mi je srce puno ponosa, puno ljubavi, kad se sjetimo što je bilo u taktičkoj grupi i što smo sve radili. Nažalost, mnogih od nas koji smo bili dole više nema. Njima slava i hvala za sve što su napravili svim poginulim i nestalima. A osim što mi je srce puno ponosa što vidim moje suborce, život radi svoje, sve nas je manje i manje, ali mi isto drago vidjeti ovu lijepu našu makarsku mladost, što se druži s nama, što će im ostati u sjećanje i što će nastaviti našim putevima, a ne do Bog da im treba da budu ikad više u ratu. U istom tjednu obilježena je još jedna braniteljska obljetnica. 32 godine prošlo je od pogibije hrvatskih branitelja i pripadnika postrojbe za posebne namjene Kobac. Markica Roso, Boris Bandić, Tomislav Skočibušić i Stipe Ursić pali su hrvatski junaci, čija imena i dalje žive zahvaljujući njihovim obiteljima
suborcima i sugrađanima. Od prvih izdanja pa sve do danas, Makarski međunarodni rukometni turnir svojom masovnošću i kvalitetom prometnuo se u jednu od najvećih i najvažnijih sportskih manifestacija u gradu pod Biokovom. Već je dugih 26 godina Makarska je krajem mjeseca lipnja mjesto okupljanja rukometnih nada iz čitave Europe. Ta dugogodišnja tradicija uspješno se nastavila i na ovogodišnjem turniru koji je masovnošću, ali i kvalitetom opravdao status jedne od najpopularnijih sportskih manifestacija u gradu pod Biokovom. U velikom defileu duž Makarske rive svi sudionici okupili su se na Makarskom trgu gdje ih je prigodnim riječima pozdravio makarski gradonačelnik Zoran Paunović. Tijekom 4 dana odigravanja turnira rukometne utakmice održavale su se na umjetnoj travi gradskog sportskog centra kao i u gradskoj sportskoj dvorani, dok je zabavni i protokolarni program upriličen tamo gdje je i sve počelo, na dupko ispunjenom Kačićevom trgu. Iznimno smo zadovoljni, prvenstveno što djeca su sva zdrava, što je nama svima kao nekome ko u sportu najvažnije, da su zdravi, da idu svojim kućama, da su, a pored svega naravno i ovima koji su osvojili medalje. I naravno da ćemo se truditi do godine biti još bolji domaćini. Uz sport, Makarski rukometni turnir od velikog je značaja i za turizam. Brojni sportaši u pratnji trenera, predstavnika klubova i roditelja svoj su smještaj i boravak našli u Makarskoj i na taj način dali veliki doprinos turističkoj bilanci u mjesecu lipnju. Tradicija ribarskih večeri i ove se godine nastavlja u Makarskoj vali, gdje su brojni gosti, ali i Makarani, mogli uživati u autentičnom dalmatinskom šušuru i šarmu. U organizaciji turističke zajednice Makarska, gradska riva i ove je godine mjesto održavanja ribarskih večeri. Riblje delicije, soparnik, domaće vino i autentični dalmatinski suveniri postavljeni su kao uvjet ugostiteljima i udrugama koji su se prijavili na natječaj Makarske turističke zajednice. Nastupom gradske glazbe započeo je službeni program prve ovoljetne ribarske večeri na Makarskoj rivi zatvorenoj za promet. Dobro je, evo, prva ribarska, sve je puno ljudi, puno prodavača, puno šušura, gužve, bit će lipa muzika večeras, nagrade igre, Biokovska alka, potezanje konopa, bira je mis ribarske večeri, očekujemo jednu lipu večer i da naši gosti uživaju. Drago nam je da se opet održava i mislim da je to sasvim ok zabava u gradu i evo opet smo tu i nadamo se da će biti dobro, ako ne i bolje nego prošle godine. Pripremamo se minimum 3-4 dana prije nabava, dok sve organiziramo, ovdje smo već od 3 popodne, dok namislimo štand, ima nas tu preko 10 i to je minimalni broj ljudi da ovo može sve funkcionirati. Od slika naših dragih donatora, znači ručni radova i to nema šta nema od kamena, evo vidi ove anđele. Mislim, ne znam za koji bi se predmet odlučila. Dva idu za ligu, uglavnom imamo u planu jedan trodnevni dermatološki pregled od 10 liječnika, a to nas puno košta. Zato radimo sve ove akcije, ovo nam je prva akcija, ovo lito, na ribarskoj večeri da bi sakupili sredstva za te preglede. I uistinu mogli smo svjedočiti autentičnoj dalmatinskoj fešti u kojoj nije nedostajalo pjesme, plesa i ukusne spize. Za one željne simpatičnih sportskih aktivnosti održana je i alka u kariolama kao i natjecanje u potezanju konopa. Lipo je pa i bilo nekad i danas. Uvijek je lipo. Neka se dogodi nešto, nek je šušu, nek ima svita, neka je veselje. Odlično, odlično. Sve uvijek je lipo kad se lipo ovako slavi. Ali da prestane mržnja, a da se više slavi. I da se više poštivamo jedne druge. Odlično. I neka bude više puta. Prva pučka fešta na otvorenom ispisala je najljepšu moguću pozivnicu za dolazak u grad pod Biokovom, u kojem nas, prema najavima iz turističke zajednice, očekuje još 5 ribarskih večeri. Na inicijativu udruge Amicis sport je ponovno pokazao da ne poznaje dob i ograničenja. Da je nogomet uistinu najvažnija sporedna stvar na svijetu, potvrđuje i naš sljedeći prilog.
U prijateljskoj atmosferi i s puno radosti prošlog tjedna u Apfel Areni susrele su se specijalna ekipa HNK Hajduk Split i specijalna ekipa Makarske udruge Sunce. Tradicionalni nogometni susret ponovno je na jednom mjestu okupio momke i cure u prijateljskom odmjeravanju nogometnih vještina. A sudeći prema viđenom, u konačnici pobjedu su odnijeli sport, sreća, ljubav i prijateljstvo. Hvala svima još jednom pozdravima iz Makarske, Kolpe, Ruti, ova show program sa teškom potrebom, sa davnom, sa dramom i za ovaj naš tim Hajduk. Bile ptiče koji sad igraju s nama ovdje, jako dugo sa s njima i to mi kao klubu. Zabavljamo se, igramo se, veselimo se, pivamo, igramo nove turnire, sad idemo u Zagreb na ovaj turnir u 9. Hoću izdjeliti svome timu, došli ću ovdje u nas u Makarskoj i izdjeliti ove godine da se uspije, se nije to, da mi kao gosti da popućemo Makarski malo, pa golova, Bog i njihovi stanji, po problemima, eto, hvala vam i pa još jednom. Već 5. godinu zaredom prijateljstvo veže dvije makarske udruge. U ime udruga Sunca zahvaljujem prijateljima Hajduku i Splita koji su došli danas igrat. Poseban pozdrav našim udruzi Amicis iz Makarske koja je ovo sve organizirala, jedna najmlađa udruga, a stvarno pomažu svima i stvarno su fantastična udruga i želim da se svake godine ovo ponavlja, ovaj naš turnir, i nadamo se da će više posjetitelja doći da to malo gledati. Hvala lijepa. Upravo sportovim mladim ljudima iz Makarske i Splitske udruge omogućava aktivno uključivanje u zajednicu. Prekrasno jedno druženje koje pokazuje kako svi trebamo biti uključeni u društvo, a najlakše je sve uključiti kroz sportsku aktivnost. Nogomet sve ujedinjuje, sve uključuje, tako da želimo da svako dijete može udariti loptu bez obzira na njihove poteškoće u razvoju, posebne potrebe. Na terenu smo svi jednaki i svi imamo jednaku šansu upariti nogometnu vještinu i udariti nogometnu loptu. Pozdravljamo sve ove projekte i radujemo se svim budućim ovakvim zajedničkim druženjima i akcijama. Susretu je prethodilo predavanje gospodina Damira Bučevića, dok su na ovogodišnjoj utakmici po prvi put sudjelovali dječaci iz Hrvatskog radničkog nogometnog kluba Zmaj i djevojčice iz škole nogometa Apfel Arena. Ugostitelji, hoteli kao i svi ostali turistički subjekti i ove godine iz prve su se ruke uvjerili u kvalitetu proizvoda malih proizvođača. 12. puta zaredom Baška Voda mjesto je na kojem se održava sajam domaćih proizvoda, na kojem mali OPG-ovi imaju priliku predstaviti, ali i prodati svoje proizvode. Na brojnim štandovima postavljenima duž Baškovoške rive uistinu se moglo pronaći za svakoga ponešto. Suhomesnati proizvodi, sirevi, vina, rakije kao i različiti proizvodi na bazi meda samo su dio bogate ponude proizvođača iz različitih krajeva Lijepe naše. Pa očekivanja su velika, kao i svi prijašnjih godina. Nadamo se svemu najboljemu, vraćaju nam se stare mušterije plus stižu nove, tako da mi smo zadovoljni. Šta imamo u ponudi? Kao uvijek, pršuta, pečenice, pancete, kobasica, sve su domaći proizvodi, tako rekuć biokovski. I na ovogodišnjem izdanju sajma uz Lag Adrion prisutni su bili predstavnici općine. Vidite da praktično štandovi se pripremaju, ja se nadam uskoro će riba biti puna. Ovo je praktično spoj Primorske i našeg Zagorja kompletno. Ove godine ponovno imamo Istrijane, imamo i Slavonce. Nadam se da ovo praktično jedna tradicija koja nikad neće pristati. Vidite sami početak je, zapuktava se sezona, sve je bolja i bolja, negdje sam na nivou prošle godine. Nadam se da će ono što smo imali lani biti ove godine ono što je Baška Voda. Svečanosti ljetnog sajma Okusi Hrvatsku obol je dala i općinska glazba koja je izvela nekoliko klasičnih puhačkih glazbenih brojeva, nakon čega je i službeno otvorena manifestacija, zahvaljujući kojoj mali hrvatski proizvođači iz godine u godinu postaju sve važniji čimbenik na čitavom tržištu. Akcije spašavanja ljudskih života, imovine i gašenje šumskih požara samo su jedan dio velikog djelokruga makarskih vatrogasaca.
Drugu godinu zaredom u gradu pod Biokovom održano je zanimljivo natjecanje koje promiče vatrogastvo među najmlađima. Riječ je o DVD kupu grada Makarske na kojem je svoje vatrogasne vještine pokazalo više stotina mladih vatrogasaca i vatrogaskinja. Drugu godinu za redom su domaćini djeci iz cijele Splitsko-dalmatinske županije. Danas smo ugostili čak i usudio bi se preko 600 sudionika iz cijele županije. Eto, ugostili smo i naše drage prijatelje iz DVD-a Hrašće blizu Zagreba. Prije svega cilj ovih kupova je upoznavanje te djece, druženje, ali i pripremanje za neke daljnje godine budućnosti kada će ta djeca nas zamijeniti i biti mladi vatrogasci. Prije 3 godine kad smo krenuli sa radom sa mladeži i pomlatkom, nismo baš mogli se nadati ovakvome povjerenju Splitsko-dalmatinske županije kad su nam dali, evo, u 9. mjesec ćemo imati županijski kup ovdje u Makarskoj gdje očekujemo čak i preko 700 sudionika. U jutarnjim satima na košarkaškom terenu podnozapadne tribine Gradskog sportskog centra u kategoriji pomladak svjedočili smo zanimljivim vatrogasnim vježbama u kojima nije nedostajalo dinamike i neizvjesnosti. U poslijepodnevnim satima glavni teren i njemu pripadajući tartan postali su vatrogasno borilište za nešto starije dječake i djevojčice pred kojima je, sudeći prema viđenom, blistava vatrogasna budućnost. Zahvalio bi se gradu Makarskoj i svim gradskim firmama, komunalcu, gradskom sportskom centru, zahvalio bi se i Valamar hotelima koji su nam osigurali hranu za naše sudionike, restoranu Hops, premi sladoled koji je osigurao sladoled za sve naše mlade sudionike. Bilo je tu još sponzora, obrtnička komora, Kandit, stvarno puno je ljudi pomoglo, evo, stvarno na pamet ovako ne mogu se sjetiti i stvarno bi mi bilo žao da nekoga zaboravim, ali ovim putem svima zahvaljujem od srca što su pomogli makarskim vatrogascima da ova 24 sata naprave stvarno na visokom nivou. Vrijedno je spomenuti i sportsku komponentu ovog vatrogasnog natjecanja, kao što i sama slika svjedoči, uz prvotni cilj spašavanja života i imovine od neizmjerne važnosti uključivanje mladih u ovakvu vrstu aktivnosti koja promiče aktivni život i plemenitost. Nakon zimskog kulturnog serijala koji se odvija unutar najpoznatije Tučepske konobe Kus snijega, ljubitelji kulture svoje će kulturno utočište u ljetnim mjesecima pronaći na obroncima podbiokovskih zaseoka. 19. godinu zaredom općina Tučepi organizator je KUCA, KA kultura u Tučepskim zaseocima. Status omiljene manifestacije ovdašnjeg puka stekla je zahvaljujući vrijednim domaćinima predvođenima Ivicom Jačikom, kulturnim voditeljem KUCA. Tučepski zaseoci od sredine mjeseca srpnja postaju mjesta gdje se događaju predstave, izložbe, recitali i koncerti. Mi smo cijelo vrijeme baštinili kulturu koja je u Tučepskim zaseocima nedvojbena. Ona ima pravo glasa i ona će i dalje sebe rekreirati bez obzira na okolnosti buke, nemogućnosti riječi, nemogućnosti slušanja. Jer mi smo pobjegli prije 18 godina, odnosno sad već 19, pobjegli smo u zaseoke od metastaze nepotrebnoga koja je zavladala i vertikalno i okomito. 12. srpnja, ispričavam se. Predstava je direkt u glavu. Predstava B Glad produkcije, gdje igraju izvanredni glumci kazališta Kerempuh, Borko Perić i Filip Detelić. To je tekst Igora Vajdliha. Ova dva glumca su istovremeno i režirali tu predstavu. Dakle, radi se o jednoj komediji, svakako poželjnoj za pogledat. Komedija je komunikativna, interaktivna, kako bi volili reći, i poziv je gledateljima
u petak svakako doći na otvorenje 19. K kulture u zaselak Mravičiće Ševelje. Cilj taj takozvani pokret kuca nije mal. Ljudi ne vidu, ali sudjeluje stotinjak ljudi. Prvi nositelj financijski je svakako općina Tučepi, pa hvala općini Tučepi. Turistička zajednica općine Tučepi je prvi pomoćnik prvog nositelja financijskog. A onda to treba svakako sa velikim uslučnikom i prije i poslije spomenuti vlasnike konoba, dakle Tučepljane koji otvaraju vrata svojih konoba, da bi ta intimnost tučepskih zaselaka potpomognuta kulturom, umjetnošću imala pravo velikoga, velikoga, velikoga glasa. Tu sudjeluju, ima tu volontera, dice, vatrogasaca, policije, da kažem, jedno stotinjak, da sad ne nabrajamo ljudi, da bi taj pokret živio i išao naprijed. Bilo stihom, glazbom ili kistom, kuc je u kameni ambijent naše povijesti doveo kulturu, ljude i energiju koja oživljava stara podbiokovska sela. Uz brojne ljetne festivale duž čitave obale, kuc se uspješno izdvojio od prosječnosti kako sadržajem, tako ljudima i jedinstvenim ambijentom koji tučepske zaseoke pretvara u prava kulturna utočišta. Svi tipovi upadljivih uzoraka, poput kariranih uzora, geometrijskih oblika ili gotovo nezamislivih kombinacija boja, možete pronaći šetajući gradom. Svako ima svoj stil po kojem je prepoznatljiv i koji izražava njegovu osobnost. Zato najprije trebate izgraditi svoje samopouzdanje, zatim imati malo hrabrosti, ali i nešto novca. Gotovo je. Ukoliko ste kreativni, od raznih krpica možete sebi sašiti različite odjevne predmete. No, gdje pronaći inspiraciju? Različitih razmišljanja i različitih stilova odjevanja uvjerili smo se u srednjoj školi Frandrije Kačića Miješića u Makarskoj. Da li je to samo njihov hir ili želja da budu uočeni posebni ili je to već nešto drugo? Odgovore na sva pitanja da će nam učenici u idućem razgovoru koji slijedi. Kakvu robu najčešće nosiš u školu i zašto? Šta znam, ono što mi prvo padne pod ruku, ono čemu se najljepše osjećam. Koliko ti treba recimo ujutro da se spremiš u školu? Pa zavisi, ako sam dobre volje, dignit ću se šta znam. U 6:30 sprema se, ako ne dignem se u 8:15 i navlačim se i pićim. Reci mi, je li to što imaš na sebi, je li to skupo? A nije baš skupo. Možeš navesti cijenu pojedinog dijela odjeće? Šta znam, patike 150 maraka, jaketa sa 700 kuna na 190, naočale 1.300, suknja bit će koji 50 maraka. Pa zato što originalnije bi drugačije od drugih, ona. Šta misliš kad ti ljudi kažu ajme vidi kako se ova obukla ili nešto tako? Pa ništa, to ja tako mislim kako se oblačim, tako da ovaj, tako da nije važno što drugi govore. Da se zadnje pitanje. Gdje ona? Da li ti ljudi poblačim? Skici, ne. Svjesno? Zašto se tako oblačiš? Zato što se želim isticati i u masi želim biti posebna. A smatraš li, da li cijeniš ljude po oblačenju? Misliš da li cijenim, da procjenjem čovjeka kad ga vidim kako se obukao, da ga cijenim tako kao čovjeka? Ne. Ne? Ne. Samo sekundu, samo me zovu zvrcaju. Kako se osjećaš u odjeći koju nosiš? Ugodno, zato i nosim. Mislim, ljudi mi govore dosta kritika vam tamo kako se oblačen, ja se osjećam dobro u njoj, zato je nos. A kako ti reagiraš na te kritike? Pa nikako, mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje, uopće me ne vija da li ćeš ti misliti da li sam ja dobra ili došao po tome, da li se oblačim, jer ja mislim da odjeća uopće ne čini čovjeka. Ne znam, to je neki ludi džir. A koliko ti dugo tribalo da kosa naraste? Od Valentinova 2000. Hvala.
Pa današnjice učenici jako slobodno oblače. Mislim da učenice pretjeruju. Da. Što se tiče učenika, nemam nikakvih zamjerki. I to je bilo sve. Hvala. Hvala.